Dobar večer, dobrodošli u još jednu emisiju Cenzura, udruge za promicanje ljudskih prava i slobode medija Cenzura Plus. Danas i večeras su s nama u studiju, odnosno u uredu CESIC-a ili Centra za edukaciju, savjetovanje i istraživanje u Zagrebu, Nataša Bjelić, Sanja Cesar i Tajana Broz. Pokrećemo nekoliko relevantnih tema aktualnih sad uoči izbora, definitivno, u muškarcima i rodnoj ravnopravnosti, o problemima slijepih žena i djevojaka, te o najgorućijem pitanju ženama i izborima. Ostanite s nama, bit će uzbudljivo. Nedavno su CESIC-e završile jedno izuzetno zanimljivo istraživanje o muškarcima i rodnoj ravnopravnosti. Privukli ste golemu pažnju medija, bili ste po svim medijima, televizijama, radijima i tako dalje. Što je točno privuklo te medije i po čemu je ovo istraživanje o muškarcima, znači rodnoj ravnopravnosti, bitno i zanimljivo i seksi, da ne kažem tako, medijima? Pa ovo istraživanje o muškarcima i rodnoj ravnopravnosti je zapravo prvo takvo istraživanje u Hrvatskoj. Ono je dio jednog međunarodnog projekta koje su koordinirale dvije organizacije, jedna iz SAD-a i druga iz Brazila. I one su zapravo inicirale, pokrenule čitavu tu priču. Istraživanje osim u Hrvatskoj je provedeno još u Brazilu, Meksiku, Čile, u Indiji i Ruandi i trajalo je jedno 3 godine. Mi smo ovdje u Hrvatskoj proveli to, dakle, kvantitativno istraživanje, odnosno upitnik, primijenili upitnik na muškarcima i ženama i nas su zanimali stavovi i ponašanje muškaraca vezano uz rodnu ravnopravnost, a isto tako nas je zanimalo i kako žene vide muškarce i njihov odnos prema toj temi. Istraživanje je provedeno u Hrvatskoj na 1500 muškaraca i na 500 žena u dobi od 18 do 68 godina i to u gradu Zagrebu kao jednoj urbanoj sredini i u dvije istočne županije, Vukovarsko-Sremskoj i Osječko-Baranjskoj, u manjim gradovima i mjestima. Što ste točno pitali te muškarce i žene na kojim su se temama testirala njihovi stavovi prema ravnopravnosti muškaraca i žene? Pa, dakle, ti upitnici su pokrili ono širok raspon tema
od recimo djetinjstva, školovanja, zdravlja, seksualnosti, nasilja, nekih stavova vezanih uz rodnu ravnopravnost, obiteljski život, život s partnericom, obavljanje kućanskih poslova. I rezultati su bili ono dosta zanimljivi. Zapravo to su prvi takvi rezultati u Hrvatskoj koji nam donose sliku o tome što muškarci misle i čine. I pokazalo se da muškarci podržavaju rodnu ravnopravnost na razini stavova. Dakle, oni vjeruju da bi muškarci i žene trebali biti ravnopravni. Dakle, ne misle da je briga o obitelji i kućanstvu samo uloga žene. Misle da bi trebali ravnopravno donositi neke odluke vezane uz obiteljski život, da bi trebali sudjelovati muškarci u brizi oko djece, da bi trebali zajednički odlučivati o kontracepciji. Dakle, na razini stavova oni podržavaju tu rodnu ravnopravnost, ali negdje zaostaju na razini ponašanja, odnosno svakodnevnih praksi, jer se ta rodna ravnopravnost ne odražava baš u njihovim ponašanjima. Ne odražava se kad se približavamo ovoj privatnoj sferi, recimo područje briga oko djece ili sudjelovanje u kućanskim poslovima. I onda negdje naši rezultati pokazuju da su muškarci negdje povremeno uključeni u brigu oko djece i u obavljanje kućanskih poslova. Da uglavnom što se tiče kućanskih poslova, da tu teret i negdje odgovornost i briga i dalje leže na ženi, jer je žena ta koja obavlja većinu kućanskih poslova. Dakle, ono nekako pripremanje hrane, čišćenje i slično, dok muškarcima ostaje ono neki povremeni poslovi, tipa plaćanja računa ili popravaka u kući. Dakle, na ženama i dalje taj teret odgovornosti i ona svakodnevna zapravo briga o obitelji i kućanstvu. Nije lako plaćati računa, mislim. Znaš kako je to otići do pošte, sad u red. Reci mi, kako objasnite te diskrepancije između teorije i prakse? Odnosno, znači, muškarci očito znaju što bi trebalo činiti, ali to ne čine. Odakle, znači, gdje su korijeni ove nepodudarnosti? Mislim, koliko se istraživanje bavilo time i na koji način? Pa, općenito je ta negdje veza stavova i ponašanja vrlo slaba zapravo. Mislim, to nije samo vezano uz ovo naše istraživanje, nego općenito, dakle, uz većinu istraživanja. Znači, mi na nekakvoj intelektualnoj razini znamo da bi nešto trebali ili da je nešto loše, ali se tako ne ponašamo. To se ne ogleda u našem ponašanju. Isto tako što se tiče recimo brige oko djece, pokazalo se da muškarci sudjeluju ono povremeno u brizi oko djece i da je najčešća aktivnost koju rade s djecom, bave se s djecom na način da se igraju s tim djetetom. Tek negdje petina muškaraca, znači 20% i manje muškaraca, kažu da svakodnevno obavljaju neke poslove vezane uz djecu, tipa, ne znam, pripremaju im hranu, igraju se s njima, rade zadaće s njima, dakle neke druge aktivnosti vezane uz brigu oko djece. I u stvari te aktivnosti koje rade muškarci vezane uz brigu o djeci razlikuju se od onih koje rade žene. Dakle, ženama su i dalje opet ostavljene one aktivnosti koje više izgledaju kao nekakav rad i napor. Dakle, ono, pripremiti hranu, brinuti se oko djetetu da je ono čisto, da je presvučeno. Dok ova aktivnost igranje s djetetom je nešto što je manje slično nekom radu i naporu. Dakle, i tu su vidljive te rodne razlike zapravo. Rekli si da je bilo uključeno u istraživanje 500 žena. Na koji način su one, na koji način korespondiraju rezultati žena i muškaraca u ovom pod ovim pitanjima? Pa, dakle, radilo se o ženama koje nisu nužno bile partnerice tih muškaraca, ali to ne znači da nije određen tip usporedbe moguć. Dakle, ideja inicijatora ovog istraživanja, dakle, bile da se dobiju negdje i stavovi i mišljenja žena i žene jesu malo drugačije procijenile neke aspekte tog sudjelovanja muškaraca i odnose prema rodnoj ravnopravnosti. Pa je tako, na primjer, se pokazalo da što se tiče
ovog sudjelovanja u kućanskim poslovima, pokazalo se da žene su rekle da da, muškarci sudjeluju određenim kućanskim poslovima, ali ako ih one ne obave, onda to ostaje nama da ih mi obavimo. A jedina aktivnost za koju su one procijenile da muškarci obavljaju su popravci u kući. Za razliku od muškaraca koji su procijenili da puno više sudjeluju i da sudjeluju još u nekim drugim aktivnostima. Znači, tu postoje neke razlike. Da. A zanima me na koji način smatraš da sustav zapravo podržava ove stereotipe o muškom i ženskom ponašanju. Ja silom prilika često znam prolistati tinejdžerske časopise, pa mi je jako zanimljivo kako uvijek daju instrukcije kakvi su dečki, kakve su cure. Znači, mediji, edukacija i sve te nekakve društvene institucije i strukture zapravo rade na tome na neki način da podržavaju ideju da muškarci nisu za kućanske poslove baš toliko, da su žene inherentno bolje odgojiteljice djece i tomu slično. Možda neki komentar na to? Pa da, istina, mislim, ono, naše društvo je patrijarhalno i zapravo podržava te rodne stereotipe, rodnu neravnopravnost. I zapravo u našem društvu ne postoji nekakav društveno-politički konsenzus da je rodna ravnopravnost važna i da na tome treba raditi. Kad govorimo o tim pitanjima rodne ravnopravnosti, mi se uvijek negdje ugledamo u skandinavske zemlje koje su nam uzor. Dakle, nivo rodne ravnopravnosti koje je tamo postignuto je nešto što bi i mi željeli. A u stvari zaboravljamo da su skandinavske zemlje tipičan primjer socijalnog inženjeringa. Znači, sve promjene koje su se tamo desile su društvene promjene. Znači, društvo je smatralo da je rodna ravnopravnost važna i da na tome treba raditi. Nisu skandinavski muškarci drugačiji od muškaraca u Hrvatskoj, nego naprosto su bile neke društvene promjene, nekakve politike koje su doprinijele tome da se poboljša stanje vezano uz rodnu ravnopravnost. I to je nešto što bi se trebalo desiti i kod nas, samo naravno za to treba postojati neka politička volja i trebaju se desiti neke veće društvene, ono, strukturalne promjene zapravo. Kako je trenutačno stanje u zakonodavstvu? Koje su preporuke, prakse? Je li imamo ikakve, ono, mislim, sad je u predizborno vrijeme, možda ove teme nisu toliko atraktivne za... Pa, dio ovog istraživanja zapravo je bila analiza politika, da vidimo kakav je negdje tretman muškaraca i njihov utjecaj na konstrukciju maskuliniteta, odnosno kako se muškarci tretiraju u tim politikama, da li se u tim politikama prepoznaju nekakve posebne potrebe muškaraca i žena, i onda se na kraju ispostavilo da su zapravo sve naše politike ono gender blind, odnosno slijepe, zapravo ne uzimaju u obzir tu kategoriju roda. I to je nešto što bi svakako trebalo mijenjati, jer naravno da muškarci i žene kreću iz različitih pozicija, imaju negdje različite potrebe, i to je nešto što bi se trebalo odražavati u tim javnim politikama. Da, mislim da je izuzetno zanimljivo zapravo da živimo u vrijeme kad svi misle da je feminizam nešto što je ono neka priča koja je završena, da su se žene izborile za jednakost i jednakopravnost. Možda je to jedan od razloga zašto u zakon jednostavno ne usvaja takve vrste, smjernica, recimo to tako. Ali također mi je zanimljivo, bilo je nedavno istraživanje na Filozofskom fakultetu gdje djevojke, nikad za sebe, većina, znači studentica jednog fakulteta koji je proizvodi buduće intelektualke i nekakve... nekakve faktore promjene, one se užasavaju od ideje da se deklariraju kao feministkinje. Znači, živimo u nekakvoj iluziji demokracije i onda kad počinjete govoriti o kvotama ili kad počinjete govoriti o ovakvim nekim praksama koje bi žene dovodile u centar, onda je to svima djeluje agresivno, recimo to tako. Ali vratimo se samo ovoga istraživanja. Ono što je bilo zanimljivo, što je bilo medijima jako zanimljivo, je na koji način korespondiraju zapravo stavovi muškaraca prema rodnoj ravnopravnosti i njihovom seksualnom zadovoljstvu i ovako nekakvim jako zanimljivim... Da, zapravo pokazalo se nešto vrlo zanimljivo.
a to je da rodna ravnopravnost ima pozitivan učinak na muškarce. Dakle, oni muškarci koji u svojim stavovima podržavaju rodnu ravnopravnost, odnosno smatraju da bi muškarci i žene trebali biti ono ravnopravni, to ima pozitivan utjecaj na njihov seksualni život. Znači, oni su zadovoljniji seksualnom vezom sa svojom partnericom, više komuniciraju s tom partnericom o problemima, dakle, manje su skloni upotrebi nasilja i manje su skloni nekim rizičnim ponašanjima. Ta rizična ponašanja u našem istraživanju su bila definirana kao konzumacija alkohola, droga, lakih droga, upotreba oružja, sudjelovanje u nekim pljačkama, tučama, bandama i sl. Dakle, pokazalo se da rodna ravnopravnost zapravo ima i neki pozitivan utjecaj i to negdje sugerira da bi rodna ravnopravnost trebala biti promovirana kao javno dobro, znači nešto što je korisno ne samo za žene, nego da je korisno i za muškarce. Dakle, to ne može biti samo isključivo žensko pitanje i ženski problem, nego je to nešto gdje se trebaju uključiti i muškarci. Ovdje imamo konkretne podatke da je to zapravo i za muškarce važno i korisno. Znači, rodnom ravnopravnošću do boljeg seksualnog života, to bi mogla biti jedna zanimljiva kampanja. Pa je, zato što to negdje, mislim, to ima smisla, zato što to uključuje negdje ono neki suradnički odnos, suradnički brak, dakle gdje ne postoje ono neke rigidne uloge, rigidni stavovi, nego to uključuje nekakvu ono komunikaciju i nekakvu ono ravnopravno zapravo na svim negdje nivoima. I to nije samo naše istraživanje zapravo došlo do toga, nego su to i neka druga istraživanja potvrdila, dakle. Koja su bila najproblematičnija područja u istraživanju, odnosno koje su bile kategorije, koje su bila pitanja koja su najmanje ravnopravnosti ovoga, izvukla iz ispitanika i ispitanica? Pa pokazalo se ono što se pokazuje u gotovo svakom istraživanju ovdje u Hrvatskoj, a to je visok stupanj homofobije. Dakle, on je prisutan i vidljiv je i u našim podacima, gdje negdje više od polovine muškaraca smatra da homoseksualnost nije normalna. Isto tako nešto više od polovine bi zabranilo homoseksualcima da rade s djecom. Potpuno neodobravanje braka ili bračne zajednice homoseksualnih osoba. S time da naši ispitanici ne odobravaju upotrebu nasilja protiv homoseksualnih osoba. Dakle, mi smo ih pitali u jednoj zamišljenoj situaciji kako bi reagirali, odnosno kada bi bilo opravdano upotrijebiti nasilje protiv homoseksualne osobe, i tu se pokazalo većinom da ne opravdavaju. Dakle, da u tim slučajevima zapravo nije opravdano upotrijebiti nasilje, ali je vrlo visoka homofobija u samim stavovima ispitanika. Dakle, to je bilo nešto što se pokazalo ono problematično. Isto tako pitanje nasilja. Dakle, to je pokazalo se da što se tiče upotrebe nasilja, da je negdje trećina muškaraca bila fizički nasilna prema ženama, nešto manje od petine muškaraca je koristilo seksualno nasilje. Dakle, tu ne možemo govoriti o nekoj rodnoj ravnopravnosti gdje su još uvijek ono visok postotak muškaraca koji koristi to nasilje, koje je zapravo dio te neke stereotipne muške rodne uloge. Dakle. A kako su, budući da se radi o međunarodnom istraživanju, kakvi su rezultati bili u ovim drugim zemljama gdje je isto istraživanje vršeno? Pa, rezultati su bili ono i slični i malo drugačiji. Zapravo, neke stvari su bile identične. Radilo se o vrlo raznolikoj skupini zemalja. Dakle, mi smo bili jedina evropska zemlja. Ovisi naravno o tom društvenom kontekstu. Recimo, muškarci u Indiji i Ruandi uopće gotovo na nekakvoj minimalnoj razini podržavaju tu ravnopravnost u stavovima. Dakle, kad pogledamo, to jesu ono izrazito patrijarhalna društva, izrazito tradicionalna društva gdje su ono rodne uloge rigidne.
stereotipne. Pokazalo se isto tako ovo što se pokazalo u našem istraživanju, da rodna ravnopravnost ima pozitivan učinak na muškarce, da su oni koji podržavaju rodnu ravnopravnost, da su to uglavnom obrazovaniji muškarci i da to pozitivno utječe na njihovu, dakle, seksualno zadovoljstvo u vezi s partnericom i da pozitivno utječe na komunikaciju. Ekonomski stres se pokazao dosta bitan, ne samo u Hrvatskoj nego i nekim drugim zemljama, odnosno ekonomski stres koji na neki način ono djeluje na tu tradicionalnu ulogu muškarca kao hranitelja obitelji. Dakle, to je dio neke tradicionalne muške uloge, ali to više nije moguće. Muškarci više nisu u mogućnosti dovoljno dobro odrađivati tu svoju ulogu radi ono, ekonomske situacije u kojoj su se našli i zbog toga doživljavaju dosta visoku razinu stresa i zbog toga su skloni ono, i nekakvim osjećaju depresije, suicidalnih misli, baš zato što više nisu u mogućnosti tako dobro odrađivati ono što društvo od njih zahtjeva, to da budu skrbnici i hranitelji obitelji. Znači, rekli biste općenito da Hrvatska kotira bolje od većine tih zemalja koje su bile uključene u istraživanje ili smo negdje na sredini ili... Pa ovako, u svim zemljama zapravo muškarci na razini stavova podržavaju rodnu ravnopravnost. U Indiji i Ruandi najmanje, u Hrvatskoj i Brazilu negdje najviše. Znači, Hrvatska je tu negdje ima najbolji rezultat što se tiče stavova. Dakle, na razini stavova muškarci u Hrvatskoj najviše podržavaju rodnu ravnopravnost u odnosu na muškarce u ovim ostalim zemljama. Ali u svim zemljama zapravo muškarci zaostaju na razini ponašanja i praksi. Dakle, na razini stavova da, oni podržavaju rodnu ravnopravnost, ali se to ne vidi u svakodnevnim njihovim ono, praksama. Sirota, pa neće ni vidjet kako je beba izgleda. Kako ona misli brinuti za to dijete? Nadam se da bar dijete neće biti slijepo. Slijepi su oni s predrasudama. Ovaj spot uveo nas je u razgovor sa našim sljedećom gošćom iz Centra za edukaciju, savjetovanje i istraživanje Sanjom Cesar. Ona će nam malo govoriti o projektu Jednake mogućnosti za žene i djevojke s oštećenjem vida koji već godinu dana CESI provodi uz financiranje EU-a. Pa Sanja, ako nam možeš malo objasniti o projektu. Projekt Jednake mogućnosti za žene i djevojke s oštećenjem vida pokrenule smo zato što smo željeli neke od naših aktivnosti i programa primijeniti sa slijepim ženama. To je zahtijevalo za neke od programa neke metodološke prilagodbe kao što je program Žene i vođenje, gdje smo dakle u okviru ovog projekta nastojali osnažiti žene da bi one samostalno se mogle zastupati, progovoriti u zajednicama o svojim problemima, provesti neke akcije ili naprosto da bi one se same mogle angažirati više i u društvenom životu, a možda i da im pomogne u nekoj privatnoj sferi. U kojim, prosto, kojim brojevima je riječ? Koliko uopće slijepih žena ili djevojaka trenutačno postoji u Hrvatskoj, recimo? Imamo li nekakve podatke tog tipa? Pa postoje podaci o članstvu u udrugama. Ono što je dakle veliki problem i velika šteta što podaci koji se koriste pri negdje analizi politika ili analizi potreba na kojima se temelje različite mjere u okviru politika, oni nisu rodno odjeljeni. U Hrvatskoj dakle imamo negdje oko 5000 slijepih osoba, dakle nešto više od polovine su žene. Koje predrasude, s kojim predrasudama se suočavaju specifično žene i djevojke oštećenog vida, odnosno slijepe?
Pa suočavaju se s brojnim predrasudama, dakle i problemima i preprekama. Zbog toga smo i mi krenula zato što u ovaj program zbog te višestruke diskriminacije. One su diskriminirane samim time što su žene. S druge strane, u okviru osoba s invaliditetom, dakle opet kao žene s invaliditetom su višestruko diskriminirane. I njihovi problemi jesu dakle vezani uz područje, dakle od samog kretanja. Dakle, gdje je njima vrlo teško nekima od njih uopće izaći iz kuće bez pratnje, do nekih ograničenja kao što je recimo neke stvari koje bi se vrlo lako riješile, kao što su tramvaji koji govore stanice, čak i ovi u Zagrebu koji to mogu, dakle vrlo često je to isključeno. Naravno, to su problemi koji su vezani u školovanje, gdje te statistike koje postoje, dakle vezano i zapošljavanje u školovanje, pokazuju da su muškarci u većoj mjeri, dakle velik dio njih je nezaposlen, ali tamo, dakle, po pitanju zapošljavanja žene su, dakle, slabije zaposlene, dakle, manji broj žena je zaposlen nego muškaraca. A ovim našim spotom smo, dakle, mi željeli prikazati tu diskriminaciju koja se dešava u sferi, dakle, trudnoće i majčinstva, što je nešto što ovo društvo promovira, ali u toj sferi se, dakle, slijepe žene i djevojke suočavaju sa sažaljenjem, sa predrasudama, sa diskriminacijom, kao što smo u ovom spotu dakle pokazali, s time da velik dio društva u stvari smatra da one neće biti u stanju brinuti o svom djetetu. Jeste li konkretno, mislim, koliko je slijepih osoba bilo, odnosno žena i djevojaka, bilo uključeno u istraživanje na način da ste njih upregnule, da tako kažem, u projekt? Ne znam kako projekt izgleda iznutra, pa mi možeš ovoga opisati još to. Dakle, mi smo naravno u samom dizajnu projekta, ali isto tako i u provođenju, surađivali i sa Savezom slijepih, Hrvatskim savezom slijepih. Surađivali smo s udrugom Tiflo pedagoga, s nekim psihologinjama koji isto tako rade sa slijepim osobama. U sam projekt, dakle, u seminar gdje smo mi, dakle, razgovarali s tim ženama i negdje radili na razvijanju njihovih vještina i sudjelovalo 20 žena. A pored toga, dakle, napravili smo, prije nego što smo u stvari krenuli u kreiranje programa za mlade, isto tako intervjue sa slijepim studentima u Zagrebu, i na temelju toga smo negdje krenuli razvijati program koji se tiče pitanja seksualnosti, reproduktivnog zdravlja, kvalitetnih veza, prevencije nasilja u vezama, koji smo onda krenuli kasnije provoditi sa slijepim studentima i studenticama, s time da smo radili i u centru Vinko Beck sa mlađim osobama koje imaju više struka oštećenja. Koliko je ovaj dominantni sustav uopće prilagođen? Mislim, kažete da ste u sklopu sveučilišta. Koliko je uopće taj edukacijski sustav prilagođen? Postoje li sredstva, jesu li profesori educirani, je li osoblje, je li taj sustav uopće svjestan postojanja i na koji način integriraju problematiku slijepih, odnosno osoba s invaliditetom? Pa velikim dijelom, dakle, sustav nije prilagođen. Dakle, to govorim iz iskustava tih mladih osoba, gdje ponekad se profesori i profesorice senzibiliziraju i prilagođavaju temi tek kad naiđu na slijepu osobu. Recimo, neki od problema o kojem je govorila naša protagonistica u spotu, koja je slijepa studentica, je bio da su nju, recimo, na njenom fakultetu profesor ju je optužio za kršenje autorskih prava zato što je skenirala knjigu. Ona knjigu mora skenirati da bi je mogla pročitati, da bi je mogla koristiti. Dakle, to su neki od problema, dakle, o kojima mi uopće ne razmišljamo, gdje se oni susreću s time, dakle, da sve te materijale treba dodatno prilagođavati, da skripte treba posebno printati na vrlo skupim printerima, skupim papirima, i da, recimo, naša skriptica ove debljine ispadne skripta ove debljine, dakle, kada se tiska na brajici. Koji su ciljevi istraživanja, kako će se predstaviti, hoće li se koristiti za nekakve pritiske na institucije,
Što CESIce namjeravaju s ovim istraživanjem konkretno? Dakle, projekt je imao jedan mali segment koji se odnosio na analizu politika. Veći dio samog projekta je bio vezan, dakle, uz edukacije, osnaživanje kapaciteta slijepih žena. Dio koji je, dakle, bio vezan uz istraživanje analiza politika, u stvari, rodna analiza politika, gdje smo mi htjeli vidjeti na koji način, u stvari, da li politike prepoznaju probleme slijepih žena, dakle, počevši od nacionalne politike za izjednačavanje mogućnosti za osobe s invaliditetom, pa do nekih specifičnih koji se tiču ravnopravnosti spolova, nasilja, zapošljavanja i slično, i gdje se naravno pokazalo ono što smo i pretpostavljali, dakle, da te statistike nisu rodno odjeljene, da podataka uopće nema generalno, dakle, o ženama s invaliditetom, pa čak i tamo gdje postoji, kao što je sfera zapošljavanja, da se zbog nepoznatih razloga se ti podaci skupe, jel, u nekakvu opću populaciju, što u principu onemogućava da se na adekvatan način pristupi kreiranju mjera, jer se naprosto ne zna koje su to potrebe žena sa invaliditetom, i što naravno je i kršenje UN-ove konvencije koja jasno naglašava da sve nacionalne politike trebaju prepoznati žene kao višestruko diskriminirane skupine, i gdje mi vidimo da se, kad je to potrebno, svi se na to pozivaju, a u stvari u praksi se to ne koristi. Dakle, tu su definitivno je potrebno informiranje osoba s invaliditetom, žena s invaliditetom o njihovim pravima, potrebne su naravno i edukacije, dakle, i za državne službenike, službenice, ali i na nekim višim nivoima, dakle, naprosto kod tih kreiranja politika, potrebna su brojna istraživanja da bi se u stvari utvrdili koji su to stvarni problemi, jer inače u principu ne možemo riješiti ni jedan problem ako ne želimo vidjeti koji je to stvarni problem. I ono što naravno jako puno fali, što su nama žene isto tako govorile, da se njih, dakle, ne konzultira u procesima donošenja nekakvih odluka, da li na nacionalnom nivou, da li na nekakvom lokalnom nivou, i da bi se one u toj sferi htjele, dakle, više angažirati. I sad posljednje pitanje, goruće, sad uoči izbora, za koga uopće mogu glasati slijepe žene i djevojke, budući da ni izborne, koliko sam shvatila, ni izborni proces nije prilagođen glasovanju slijepih osoba. Državno izborno povjerenstvo, vjerujem, nema sluha, je malo gluho kad postoji likova, mislim, u tom smjeru, to je problem definitivno, pretpostavljam. Tako je, da, to je definitivno problem, dakle, gdje slijepa osoba ne može sama izaći na biračko mjesto, ona zato treba pomoć, zato što birački listići nisu tiskani na brajici, tako da, dakle, ona nužno treba nekakvu pomoć, što pokazuje u stvari odnos društva i prema slijepim osobama, ali i generalno prema osobama s invaliditetom, gdje naprosto je okolina ta koja njima ne dozvoljava normalno sudjelovanje u različitim sferama života. Dakle, nije njihovo oštećenje to koje je prepreka, nego je prepreka okoline i prepreka smo svi mi koji naprosto tu okolinu ne možemo prilagoditi da one ostvare negdje svoje pune potencijale. Razvoj društva mora se temeljiti na socijalnoj pravdi, toleranciji i ravnopravnosti. Hrvatska ne može napredovati ako se regije ne razvijaju podjednako i ako vladaju korupcija i nepotizam. Društvene institucije trebaju uskladiti svoj rad sa stvarnim životima i potrebama ljudi. Treba osigurati sustav stipendija za visoko školstvo namijenjen djevojkama iz ruralnih krajeva kako bi imale veću slobodu izbora zanimanja. Želim obrazovanje koje će mi donijeti veće šanse za posao. Obrazovni sustav treba odgajati ljude željne znanja, savjesne, odgovorne i tolerantne. Ne želim da me budući poslodavac pita jesam li udana, kada ću se udati i koliko djece ću imati. Želim jednaku plaću za jednak rad.
Posao mogu pokrenuti ako su mi dostupni krediti, poticaj i besplatne edukacije. Imam pravo hodati ulicama svoga grada bez straha da će me netko uznemiravati ili me napastovati. Za obiteljsko nasilje, nasilje iz mržnje i huligansko ponašanje zakonima treba propisati najveće kazne. Želim da država novcem poreznih obveznika financira autonomna ženska skloništa i pomaže ženama kad iz njih izađu. Još od vrtića moramo učiti djecu da su muškarci i žene ravnopravni i da nema muških i ženskih poslova. Treba nam više javnih vrtića sa radnim vremenom koje odgovara nama roditeljima. Društvo treba hrabriti muškarce da više sudjeluju u poslovima u kući i oko djece. Želim znati što mogu očekivati i na što svi imam pravo prilikom prijema u bolnicu, pogotovo ako idem na operaciju. Imam pravo samo odlučiti s kim ću, kada i koliko djece imam. Žene su ljudska bića, a ne inkubatori. I zato moramo imati pravo birati mjesto i način na koji ćemo roditi. Se događa, kako je trenutačno stanje sa participacijom žena na političkoj sceni? Slabašno. Već 10 godina, kada gledamo nacionalnu razinu, udio žena u Hrvatskom saboru stagnira na oko 20%. Doduše, ovaj mandat smo uspjeli izvršiti sa 25%, ali samo zahvaljujući činjenici da je puno muškaraca otišlo u vladu, pa su eto na njihova mjesta sjele njihove kolegice sa dna stranačkih izbornih lista. No, usprkos i nekim dobrim zakonodavnim rješenjima koja su se desila u tom zadnjem mandatu, dakle novi zakon o ravnopravnosti spolova koji je konačno točno definirao što znači rodno uravnotežena lista, da svima bude jasno da se radi o tome da mora biti 40% podzastupljenog spola najmanje, što znači zapravo u Hrvatskoj 40% žena jer nisu muškarci gotovo nikad podzastupljeni spol. Usprkos tome nije se na ovim izbornim listama pokazao neki preveliki napredak. U biti jest se pokazao napredak na generalnoj razini, znači kada se uzmu sve stranke i strančice i nezavisne liste koje su se kandidirale, taj udio žena je došao na 35%, što je za 5% više u odnosu na prije 4 godine. Ali ako iz toga izdvojimo ove najveće stranke koje će zauzeti najveću većinu mjesta zapravo u parlamentu, vidimo da dalje od ovih 25% se teško ćemo se pomaknuti. S jedne strane imamo dakle, HDZ koji je kandidirao 22% žena, čime je napredovao u 4 godine samo 2%. I imamo Kukuriku koaliciju koja je na 30%, a i do sada je negdje, kada uzmemo te stranke, tu negdje se i kretao njihov udio žena u parlamentu. Svi ostali koji očekuju, pa i kada očekuju do nekakvih 7-8 zastupnika, zastupnica, činjenica je da su na prvim mjestima lista muškarci, tako će te stranke i prolaziti u sabor i onda opet će se desiti eventualno da će neko od muškaraca otići u vladu, pa će to žene popunjavati ta ispražnjena mjesta. Ali opet, mislim, ono što je jako bitno pitanje kad se govori o ženskoj političkoj participaciji je da li znači li nužno ženska participacija u politici i agitiranje za nekakvu rodnu ravnopravnost? Mislim, ako desne stranke imaju žene u svojim redovima, to ne znači da te iste žene podržavaju nekakve, recimo tako, progresivne politike. Kakve su tvoje istraživanje u tom smjeru ide? Da, nije nužno. Naravno da nije nužno spol sam po sebi ne donosi i određene političke ideje. Ono što jest činjenica da postoje neke teme oko kojih postoji konsenzus i s lijeva i s desna da se tiču žena. Jedna od tih tema je definitivno nasilje nad ženama i tu zapravo nema razmimoilaženja u stavovima. Možda oko naravno nekih ovi bi to ovako malo riješili, ali čak niti tu nema nekakve, mislim da su i te sve strategije i zakoni doneseni čak i konsenzusom u parlamentu. Druga velika tema oko koje se također zapravo žene slažu
jest upravo politička participacija žena. Svi smatraju da je potrebno više žena u politici i čak je, eto, ipak smo sada imali desnu vladu koja je ta koja je zapravo uvela kvote. Upravo u HDZ-u i među HDZ-ovim ženama, što one vrlo otvoreno priznaju, je došlo taj pomak u razmišljanju da su nam ipak kvote kao jedna metoda pozitivnih mjera očito nužne. Naravno, postoji čitav set pitanja vezano uz žene koje sigurno da neće naići na konsenzus sa desnice i sa ljevice, ali ono što je bitno da žene dođu u priliku reći taj svoj glas. Znači, da li to bila i žena sa nekim konzervativnim stajalištima, ali ona mora imati jednaka šanse biti u parlamentu i iznositi tada svoja stajališta kao i bilo koji drugi konzervativni muškarac. I tek tada, kaže, ima jedna ona zgodna poslovica, da ćemo postići ravnopravnost tek kada žena moći ući parlament jednako glupa kao i najgluplji muškarac koji sada tamo sjedi. Toga sigurno ima i kod nas. Sigurno. Reci nam nešto o ovim inicijativama Ženska platforma, Platforma 112. Što one rade po ženskom pitanju? Da, dakle, mi smo nevladine organizacije CES i BABE, Domine iz Splita, CGI iz Poreča i Delfin iz Pakraca, krenule na proljeću će u izradu ženske platforme. To smo odlučili napraviti tako da konačno da odemo na teren i razgovaramo sa ženama što je zapravo to što oni žele od sljedeće vlade i sabora, što vide kao prioritetne probleme i koja rješenja traže od onih koji će sutra sjesti u vladu i u sabor. I naravno i kroz nas cijeli rad u kojem radimo sa ženama. Izašla je ženska platforma 2011 sa zahtjevima prema budućoj vladi i saboru. Možemo reći da su nekako se podijelilo na 6 dominantnih tema. Jedno je pitanje činjenice da mi čak ni nemamo tako loše zakone, nemamo niti loše strategije, ali su oni uglavnom vrlo slabo ili nikako ne provodi. Žene su toga u svim krajevima Hrvatske svjesne, da imaju prava koje jednostavno ne mogu ostvariti ili što je često još gore, da uopće ne znaju da imaju neka prava i ne znaju na koji način bi ih onda naravno mogle i ostvariti. To čini jedan dosta veliki set zapravo problema. Drugo važno pitanje je položaj žena na tržištu rada. Dakle, iako trenutno statistike pokazuju da je udio u nezaposlenosti između muškaraca i žena tu negdje, ali nažalost to nije posljedica toga što su se žene počele zapošljavati, nego posljedica kraha građevinske industrije, zapravo muških industrija, pa se povećao udio muškaraca na burzi, ali recimo u onom vremenu dosta velikog smanjivanja nezaposlenosti, taj udio žena među nezaposlenima je rastao i preko 60%. Što samo pokazuje da kada se provode politike, ne vodi se računa o rodnoj dimenziji nezaposlenosti, odnosno ne kreiraju se adekvatni programi. Dakle, to je jedan dio problema. Zatim, naravno, pitanje nasilja i opet, bez obzira na činjenicu i svih tih zakona i strategije, da je definitivno neki napredak postignut, postoji tu još veliki niz problema, a jedan od većih je i nepostojanje sustavnog i riješenog financiranja autonomnih ženskih skloništa. Zatim je tu pitanje većeg sudjelovanja žena u javnom, a muškaraca u privatnom životu, gdje je nekakav i korijen svega. Jer tako dugo dok se žene ne emancipiraju u obitelji, teško da možemo očekivati njihov veći prodor prema van. I jedan od zahtjeva je i traženje obaveznog roditeljskog dopusta za muškarce. I zatim jedan set se tiče pitanja reproduktivnih i seksualnih prava žena. Imali smo, nažalost, jako puno debata u zadnje 4 godine upravo o tome, od zakona medicinski potpomognutoj oplodnji preko cijelog one priče sa abortusom i dolaskom pape, pa do eto i nekih slučajeva gdje se je zapravo država želi vršiti kontrolu nad ženinom reprodukcijom i u smislu rađanja, gdje je ministar Milinović čak činjenicu da je žena rodila kod kuće ne prozvao nadrilječnim, što je apsolutno nevjerojatno. Tako da tu ide taj zahtjev da ženama nitko nema pravo određivati kada će imati djecu, s kim će imati djecu, koliko djece će imati, ali niti načine na koji će donijeti tu djecu na svijet kada to odluče. I pitanje naravno obrazovanja i rodnih stereotipa u obrazovanju, gdje još uvijek imamo situacije da mama kuha ručak, a tata čita novine. Evo, nedavno na Interliberu jedan izdavač na veliko nudio knjige Roze
kao što ću biti kad odrastem. U Rozima je bila medicinska sestra, cvjećarka, učiteljica, njegovateljica, tako nešto. U onoj Plavoj je bio doktor, poduzetnik, vatrogasac, policajac, građevinarac. Mislim, to je stvarno nevjerojatno da u 21. stoljeću mi još uvijek djecu usmjeravamo u tako strogo segregirana zanimanja. E, i sad dio tih zahtjeva zapravo iz ženske platforme ušao je u platformu 112. CESI je sudjelovala u izradi te platforme, jednako kao i babe koje su radile žensku platformu, i drago nam je da je i taj dio ženskih pitanja unutar platforme 112 prepoznat, jer smatramo to vrlo važnim za i demokraciju i za vladavinu prava u Hrvatskoj. A što, nedavno ste imali okrugli stol, tako, u novinarskom domu. Kako su se odazvale političke stranke? Je li bila diskusija o ovim pitanjima? Kako je to? Da, pa mi smo isto i sa ženskom platformom krenuli prema strankama, zato što je očito su, mislim, oni su ti koji formiraju vlast kasnije, i ako oni nisu senzibilizirani, onda je vrlo teško očekivati neke stvarne promjene. Poslali smo isto svim parlamentarnim strankama zahtjev da nas se primi, i nažalost odazvali su se samo HSLS, ispred kojeg nas je primila gospođa Dorica Nikolić, Hrvatski laburisti, ispred kojeg smo primljene, razgovarali sa gospodinom Rankom Vukšićem, i Kukuriku koalicija, ispred koje nas je primio Zoran Milanović. I njima svima su predstavljeni ti naši zahtjevi ženske platforme. I sa platformom 112 se otprilike ponovilo da je manje više isti ti su odlučili doći razgovarati. Tu je malo bila veća reakcija na platformu 112, jer je to i HSP se pojavio, i SDSS, i nešto još nezavisnih lista ili manjih stranaka poslalo svoje odgovore na pitanje. No, nažalost, i što se tiče ženske priče, koja, eto, vidimo, je očito interesantna jednom vrlo ograničenom krugu stranaka, tako i ova priča oko vladavine prava, opet otprilike ili istima, ili zapravo nedovoljno je javno prepoznata kao važna. Pa da, mislim, uvijek se može izvući onaj argument prioriteta, eto, prolazimo kroz ekonomski krah, pa zašto žensko pitanje? Mislim, to je isto kao pitanje problemi homoseksualaca, slijepih osoba, ne znam, koje su uopće, imaju li ove stranke, bar ove ljevije, nekakve, jesu li integrirali bilo što u svoje programe, bilo što od ovoga, za koga da žena glasa? Da, mi radimo, evo, postupku smo izrade analize stranačkih programa, to smo radili 2007. I zapravo, kad se tako detaljno iščitava, i tada smo se zapravo potpuno bile šokirane da je toliko malo toga iz ženskog života prepoznato kao važan politički problem. Sada, ono što smo izradili, znači, postoji određen napredak kod, recimo, HDZ-a, iako obzirom da u zadnjoj 2007. nisu riječ žena su jednom spomenuli u cijelom programu, tako da činjenica da ju sada spominju jedno 7 puta, imaju cijeli pasus o ravnopravnosti spolova, mislim, u principu je određen napredak, ali zapravo vrlo ograničeno, ono što sam spomenula, vezano uz nasilje, i naravno kod njih, obzirom na njihovu politiku, vezano uz rodiljne i roditeljske potpore, odnosno, dakle, uz natalitet i demografiju. Ono što je dobro, da, znači, Kukuriku koalicija je izašla sa svojim planom 21 na javnu raspravu, tamo negdje vjerojatno krajem rujna, ako se ne varam, i mislim da, zahvaljujući i činjenici da smo im imali priliku predstaviti žensku platformu, i da je i njihov forum žena odradio određen dio posla, ono što je sada predstavljeno kao neka završna verzija plana 21 nije nešto bolja, i napravljeni su određeni pokušaj da se ipak u svako poglavlje unese ta ženska perspektiva, pa tako ima i dijela ženskog poduzetništva u poduzetništvu, odnosno zapošljavanju generalno, i priča o radnicama, i ima u okviru poljoprivrede vezano uz ruralni razvoj, što je nama u platformi isto vrlo važno, to ujednačavanje ruralnog razvoja i jednake mogućnosti za žene iz ruralnih krajeva. U zdravlje je malo specifičnije naglašena, znači, ta komponenta što je bilo važno, i vezano u zakonu o medicinskoj oplodnji, ali i uz dostupnost zdravstvenih usluga upravo za žene u ruralnim krajevima, gdje je to uistinu ponekad žene, da bi otišle na specijalistički pregled, moraju potrošiti cijeli dan samo da dođu do bolnice i da obave pregled i da iz nje odu.
Integrirano je dijelom, znači to onaj zahtjev vezan uz uklanjanje rodnih stereotipa i obrazovanje i vezano uz smanjenje rodne segregacije u zanimanja, tako da tu već ima nešto. Jest da su svi stranački programi uglavnom na dosta deklarativne razine, tako ni ovo nije sad ono, neki recepti gotova rješenja, ali barem je na načelnoj razini prepoznat problem i dan nekakav recimo obećanje da će se sa tim pitanjima baviti. Bio je zanimljiv sad slučaj HSP-a koji su u 7. izbornoj jedinici sve natrpali ženama. Možda se želiš osvrnuti na taj slučaj? Vrlo, vrlo rado, zato što je nevjerojatno kako su mediji nasjeli zapravo na tu priču. Radi se o tome da, znači, zakon vrlo precizno definira što je rodno uravnotežena lista. To znači minimalno 40%. Lista sa 14 žena je jednako rodno neuravnotežena kao i lista sa 40 muškaraca. I meni se čini da se ovdje radi zapravo samo o pokušaju jedne varke, odnosno davanje legitimiteta za njihove tri liste na koje nemaju niti jednu ženu. Jer što? Ako možeš imati listu sa 14 žena, zašto ne bi imao listu i sa 14 muškaraca? I onda su oni tu baš natrpali u 7. izbornoj jedinici, od koje kuda isto tako žene, kao mi sad imamo žensku listu. Bez da je jasno koji to oni imaju program za žene, niti je to poanta cijele priče. Poanta je da žene ravnopravno sudjeluju u svim segmentima, dakle na svim listama, u svim izbornim jedinicama i po svim pitanjima. Tako da me čini ovo kao jedan onako trik koji je to očito medijski imao uspjeh, ali zapravo po pitanju ravnopravnosti ne čini apsolutno ništa. Pa lijepo, možda na toj jednoj optimističkoj noti da završimo razgovor, osim ako nemaš nešto dodati, misliš da smo nešto zaboravili spomenuti? Pa evo, mogu samo najaviti da, eto, odmah u subotu sada imamo naš tradicionalni stup srama u Zagrebu. To je sada već treće izbore za redom, doslovno stavimo na stup srama stranke koje nisu, odnosno liste koje nisu ispoštovale tih 40%, tu se prije svega koncentriramo na naravno parlamentarne stranke koje su te koje zapravo kasnije najviše utječu, ali ono što je zabavno, eto, jest da ćemo i već treći put organizirati izbor za najseksističku izjavu. Imamo pet novih starih kandidata, ali sa novim izjavama koje su uspjeli se u prošlom mandatu saborskom razveseliti sveopću javnost, pa će građani i građanke barem eto Zagreba imati prilike glasovati za svoje favorite. Je li već znaš neke izjave, jel nam možeš prenijeti ekskluzivno? Pa evo, ekskluzivno, ako sam rekla da ne želimo unositi neravnopravnost među kandidate, da oni sad ne bi sudjelovali još u dodatnoj kampanji, izazivali dodatne napore im. Svakako su favoriti, znači Šeks sa Štangom, onda zatim Friščić je imao jednu izjavu oko toga kako to izgleda kad žene konačno dobe pravo glasa. Ima poetski Milan Bandić sa cvijećem i ženama i kakve to ima veze jedno s drugim. Imamo naravno Jovanovića i drugu pratilju za mis. I imamo eto još jednu izjavu, a ona neko ostane onda iznenađenje. To bi bilo sve za večeras. Glasajte pametno, imajte u vidu sve stvari koje ste večeras naučili ili ponovile i ostajte zdravo. Sirota, pa neće ni vidjet kako je beba izgleda. Kako ona misli brinuti za to dijete? Nadam se da bar dijete neće biti slijepo.
Slijepi su oni s predrasudama.